Poštovani gledatelji i čitatelji portala Dnevno 2, danas u posjeti Širokom Brijegu gospođa Ruža Tomašić, predsjednica HSP-a Ante Starčević, koju ovom prilikom pozdravljamo. Evo, za sam uvod, možete nam reći što je povod vašeg dolaska, vaše posjete Širokom Brijegu, ali kao što smo tijekom jučerašnjeg dana protiv ostatku Hercegovine, bili ste u Čakovini, Ljubuškom, čini mi se, Grudama, području Mostaru, jel tako? Pa naravno, ovo je predizborna kampanja i obilazim, kao inače što obilazim kada je kod vas kampanja u Bosni i Hercegovini, isto tako točno obilazak. A jučer sam specijalno isto bila sa braniteljima, a i sa poljoprivrednicima u Ljubuškom. Jer znate o situaciji sa mladim krompirom, te probleme, tako da sam išla njima pomoći napraviti što mogu, a ove sam druge isto obilazim. Može li se njima što pomoći? Pa evo, sad sam napisala odmah, jučer sam jedan apel Europskoj komisiji napisala da im daju tu dozvolu za izvoz krumpira. Znači oni sve imaju, samo još dozvolu da daju datum. Zamolila sam ih, ako može ikako, to neka traje samo do 1.7. Znači ne mora dati sada dozvolu za, ne znam, koliko godina, samo do 1.7. da ljudima ne propadne samo da je njihov trud i radu koji su uložili silni na poziv. Da evo u posljednje vrijeme neki drugi političari iz Hrvatske dolaze, ono što se kaže po glasu, vi malo češće dođete ovdje među Hrvate u Bosnu i Hercegovinu. Kako gledate sad za ove izbore, što možete obećati Hrvatima u Bosni i Hercegovini kao hrvatska zastupnica, odnosno zastupnica vaše stranke za Europarlament? Pa ja uvijek kažem i biračima, Hrvatima, svi i onima koji ne izlaze na izbore, nemojte slušati što vam političari govore, gledajte što političari rade. Ako vam netko dođe svake 4 godine i ona kaže kako će za vas fantastično raditi, odraditi, a vi nikad niste čuli da je jednu riječ, da su rekli dobru za Hrvate Bosne i Hercegovine, neće ni dalje. Ja dolazim često i kad su izbori, kad nisu izbori, družim se sa Hrvatima Bosne i Hercegovine. Neću vam ništa obećavati, nego sve što mogu napraviti što bude u mojoj moći, to ću odraditi. Evo da vas još kratko pitamo, pošto ste već tu, je li jedan od gorućih problema što se tiče gospodarskog aspekta i Hrvata u Bosni i Hercegovini, konkretno ovdje u Hercegovini, slučaj Aluminija Mostar, gdje radi 850 ljudi, velika većina su Hrvati. Samo to govori za sebe od kolikog je interesa, od kolikog je značaja za Hercegovinu, za hrvatski dio Bosne i Hercegovine ta tvrtka. Imate li vi kao osoba, pojedinac ili vaša stranka neki službeni stav što se tiče Aluminija i može li Hrvatska i buduće, kao što je nekada ranije pomagala Aluminiju i sličnim ostalim poduzećima? Gledajte, to nije političko pitanje, to je gospodarstveno pitanje. A to oko izbora i uvijek to predstave kao jedno političko pitanje i to malo zakrpaju ruku. To bi trebalo sjest daleko od očiju javnosti, sjest, vidjeti ko je kriv, što se može, što se ne može, na koji način. To se na taj način treba, znači naši gospodarstvenici i neko iz vlasti, ministar možda gospodarstva, sjesti i dogovoriti se, jer to je itekako važno za Hrvatsku, jer naravno što su Hrvati u Bosni i Hercegovini bolje, što ih ima više, što ostaje na svojim ognjištima, to je bolje za Republiku Hrvatsku. Dakle, nije političko pitanje, zapravo pitanje opstanka, opstojnosti hrvatskog naroda. To bi se trebalo svatko onaj koji imalo drži do hrvatskog naroda bi sjeo, ne bi to smatrao političko pitanje nego pitanjem opstanka i onda bi se to riješilo na taj način. Da, jasno. I evo, imate li za kraj neku poruku za Hrvate koji ovdje žive? Pa znam da vam je svima teško, ali Hrvati jako lako daju glas, jako lako se daju nagovoriti i onda biraju one koji zapravo sve te godine rade isključivo za sebe. Ja bi najrađe kad bi se moglo istraživati porijeklo imovine svih onih koji su bili na vlasti i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Pa onda bi vidjeli tko je doista predstavljao narod, a tko je predstavljao samog sebe. Dakle, nemojte vjerovati što govore, gledajte što rade. Ništa, hvala vam i sretno u svakom slučaju. Hvala vam.